I ove godine Krapinsko-zagorska županija u potrazi je za najboljim volonterima u Zagorju. Na konferenciji za mediju u Zaboku zamjenica župana Jasna Petek istaknula je kako volontiranje predstavlja stil života koji čovjek odabire kako bi svoje znanje, vještine i slobodno vrijeme nesebično prenio onome kome treba. Sedmi put za redom Krapinsko-zagorska županija objavljuje poziv svim volonterkama, volonterima, objavljuje javni poziv svim organizatorima i organizatoricama volonterstva i svim korisnicama volonterskih usluga da prijave prekrasne, vrijedne ljude u svojoj zajednici koji su volonteri i volonterke i izvrsne, vrijedne i vrlo plemenite akcije volonterske. Krapinsko-zagorska županija dugi niz godina njeguje ideju ili filozofiju volonterizma zato jer mislimo da volontiranje sigurno predstavlja jedan stil života koji čovjek odabire prije svega kako bi svoje znanje, vještine, svoje slobodno vrijeme prenio onome kome treba, svojoj društvenoj zajednici i na taj način zapravo činio tu zajednicu boljom, ljepšom i kvalitetnijom za život i odrastanje. Sve o javnom pozivu ste čuli, ali ono što valja još jedan put posebno podvući, da evo, otvoren je do 4. studenog, znači još ima malo vremena. Na području naše županije živi jako, jako puno volonterka i volontera koji svaki dan svesrdno rade u svojoj društvenoj zajednici i sigurno, evo, ovo je poziv, još ima nekoliko dana, natječajna dokumentacija ili prijavnica nije zahtjevna, molim vas, potrudite se i prijavite vrijedne ljude iz svoje zajednice i vrijedne akcije koje su se odvijale u zajednici. Pročelnica Upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu politiku, branitelje, civilno društvo i mlade, Martina Gregurović-Šanjuk, predstavila je tko sve može podnijeti kandidature za navedene nagrade. Ovo županijsko priznanje Krapinsko-zagorska županija dodjeljuje u suradnji sa Volonterskim centrom Volontirajmo. Prije svega, ovim se priznanjem želi istaknuti volonterski doprinos koji volonteri, odnosno volonterke, te volonterske akcije daju našoj sredini provodeći različite aktivnosti koje doprinose poboljšanju kvalitete života, bilo pojedinaca, bilo pojedinih društvenih skupina, prije svega riječ je o ranjivim društvenim skupinama, općenito općoj dobrobiti društva, potiču aktivno uključivanje pojedinaca i skupina i društvo i općenito doprinose razvoju jednog humanijeg društva, razvoju volonterstva, razvoju jedne ljepše sredine u kojima svi mi živimo i radimo. Tko može podnijeti prijedlog za isticanje kandidature za dodjelu županijskog priznanja? Bilo za volontera, odnosno volonterku, bilo za volontersku akciju godine. Dakle, mogu podnijeti, najjednostavnije rečeno, korisnici volontiranja, bilo da su to fizičke osobe koje su koristile volontiranje, bilo da su to različite organizacije, ustanove u kojima su volonteri volontirali. Isto tako, kandidaturu mogu istaknuti i organizatori volontiranja. Udruge, zaklade, fundacije, jedinice lokalne samouprave, različite državna tijela, turističke zajednice. Ono što je ključno, da su organizirali volontiranje u skladu sa Zakonom o volonterstvu te da imaju sjedište na području Krapinsko-zagorske županije. Posebice veseli veliki odaziv volonterskih klubova iz osnovnih i srednjih škola s područja županije. Zapravo to nas čini ponosnima zato što u Krapinsko-zagorskoj županiji zaista odgajamo mlade ljude u duhu humanizma, solidarnosti, u duhu tolerancije, prihvaćanja različitosti, ali i u duhu aktiviranja u svojoj lokalnoj društvenoj zajednici kako bi život zaista bio ljepši, kvalitetniji i bolji. Ono što me posebno veseli što naša djeca, naši mladi razmišljaju ne samo lokalno i regionalno, nego i globalno. Evo, volonterski klub iz AG Matoša koji su danas s nama, ovdje oni su vrijedni, kao što sam već rekla, godinama, ali su dobili prošle godine i nagradu za svoju
akciju za djecu Nigerije. Znači, ne razmišljamo samo o našoj zajednici, već zaista globalno, jer upravo tako treba danas i živjeti. Evo, dobar dan svima. U našem školskom volonterskom klubu aktivno sudjeluje 100 učenika. 2022. godine, točnije u prosincu 2022. godine, organizirali smo akciju pod nazivom Za djecu Nigerije. Cilj te akcije zapravo je bio prikupiti sredstva za pokrivanje troškova školovanja i dnevnih obroka za djecu u Nigeriji. U našoj školi organiziran je velik broj aktivnosti, među kojima su i naravno tombola, putem koje jesu skupljena sredstva za djecu Nigerije. Naime, tombolu smo pripremili na način da je svaki učenik mogao dati neku određenu svotu novca kako bi kupio listić za tombolu, a na kraju smo izvlačili zapravo darove koje smo prikupili putem donacije od samih učenika. Na kraju treba istaknuti kako volontiranje povezuje ljude, potiče solidarnost i društvene promjene, stvara zajedništvo, ali ispunjava kako krajnje korisnike, tako i same volontere.